S mjesta u eter. U 9 sati i 31 minutu reportersku priču donosi nam u eter naš Ivan Hlupić. Dobar dan. Nevenka, dobar dan, lijepi pozdrav tebi i našim slušateljima. Eto nas jutros u Dugavama, sjetit će se, vjerujem, naši slušatelji i sugrađani konca prošlog ljeta, kada je zagrebačku javnost onako na trenutak, rekao bih, zapalila informacija o ozljeđivanju djeteta na narkomansku iglu na neograđenom igralištu dječjeg vrtića u Dugavama, jednog od ovdašnjih područnih objekata Dugavskog dječjeg vrtića. Nakon toga podiglo se dosta prašine, razgovarali smo i mi u našim emisijama o tome što se dogodilo i kako se to u budućnosti može prevenirati. Jedno od rješenja koje je grad ponudio, evo imamo i jutros prilike ovdje vidjeti u Dugavama, naime podignuta je ograda oko dječjeg igrališta, ograda koja momentalno nema vrata i koja je gradski proračun, odnosno mjesni odbor, stajala 110.000 kuna. O tome jesu li zadovoljni ovakvim rješenjem i što to još uvijek ne štima zapravo u ovoj dugavskoj priči, reći će mi jutros moje sugovornice iz građanske inicijative Dugave, gospođa Ksenija Banović. Dobar dan vam želim. Dobar dan. I nezavisna vijećnica u mjesnom odboru Dugave, gospođa Mirela Mikić-Muha, u vijeću gradske četvrti Novi Zagreb Istok. Dobar dan vam želim. Dobar dan i vama. Evo, gospođo Banović, sjećamo se jako dobro te priče, sjećamo se i nesuglasica oko toga, čak i što se dogodilo, a kamoli oko toga kako bi trebalo riješiti problem. Međutim, kako ste zadovoljni ovim što je grad poduzeo? Pa moram reći da sam izuzetno nezadovoljna jer podignuta je ograda na javnoj površini za jedan od područnih ureda koja, kako se rekli, koštala nas je 110.000 kuna i to je uvreda za inteligenciju većine imalo osviještenih građana. Za sad ona nema vrata, a i kad dobije vrata, pošto se radi o ograđivanju javne površine, ona neće smjeti biti zaključavana jer to je javni prostor, mora biti dostupan svima. Dakle, od koga je onda zaključavamo, od koga je štitimo. Problem je u tome što centralni vrtić Tretinčica u Dugavama ima 4 područna objekta od 81. Dakle, 36 godina. Danas ih ima 7, od kojih su samo 2 zadnja napravljena po pedagoškim standardima, koji baš propisuju sve minimalne tehničke, zdravstvene, higijenske, pedagoške uvjete i prema tom standardu obavezno je poduzimanje preventivnih mjera za smanjenje zaraznih bolesti i prevencija ozljeda. Dakle, vrtić mora o tome razmišljati da se takve stvari preveniraju, tako da su djeca i roditelji, ali i odgajateljice koje rade u područnim vrtićima u izuzetno nepovoljnom položaju po istoj cijeni i rada i plaćanja vrtića prema nama koji smo u centralnom vrtiću. Zapravo to se moglo možda i osjetiti nakon tog slučaja, u onom pokušaju rješavanja, gašenja vatre, možda čak i zataškavanja djelomično, da možda se nije htjelo napadati ljude koji objektivno rade u takvim uvjetima u kojima je teško ispriječiti takve situacije. A bit će i u buduće ako ovo ostane ovako. Tko garantira da se to ne može dogoditi i sutra? Pa tako, ja bih sad htjela postaviti pitanje, ali iskreno ne znam kome, da li gradskoj skupštini. Dakle, koliko novca do sad je potrošeno od 81. na ovamo za iznajmljivanje prostora neadekvatnih koji nisu prema normativima pedagoškog standarda, dakle državnog zakonskog dokumenta, koliko novca je potrošeno za najam tih prostora i koliko godišnje ostane neupisane djece u centralni objekt, među kojima je i mojih 2, jer nisam uspjela djecu upisati u jaslice zato što nema dovoljno prostora. I koliko godina će još proći da se mi tako snalazimo po područnim vrtićima. Gospođo Mikić-Muha, evo vama cijela ta procedura oko podizanja ove ograde, njezinog financiranja i odlučivanja o tome također je upitna. Da, upitna je kronologija. Dakle, mi smo imali sjednicu vijeća gradske četvrti 24.10. Debelo nakon incidentne situacije i bilo je za očekivati da će predsjednik vijeća gradske četvrti to staviti kao točku dnevnog reda. Međutim, on to nije učinio, iako je znao da se incident dogodio, jer je bio na sastanku u Gradskom uredu za obrazovanje i šport otprilike 7 dana ranije. To nam je objasnio naknadno, dakle na naše traženje. Nakon toga se dešava situacija da nam gradonačelnik dolazi na kvart 3.11.
u obilazak, pokazuje rukom što želi ograditi i traži od vijeća mjesnog odbora Dugave i od vijeća gradske četvrti da se to realizira. U principu male komunalne akcije, male komunalne aktivnosti idu od mjesnih odbora prema gore, prema vertikali. U ovom slučaju se stvar dogodila obrnuto. Dakle, on je pokazao što želi, a ostalo je da se to izrealizira. 23.11. smo i mi konačno imali sjednicu na kojoj je sigurnosno stanje u Dugavama bila tema. Ja sam 3 sata prije sjednice dobila materijale za rebalans za 2017. gdje je stajalo da se stavlja ograda u Dugavama koja košta 110.000 kuna, iako ona nije bila predviđena za male komunalne aktivnosti za rebalans za 2017. u mjesnom odboru Dugave. Dakle, oni su zapravo oteli novac namijenjen za male komunalne aktivnosti, jednostavno po volji gradonačelnika. Mjesni odbor Dugave nakon toga je na svojoj sljedećoj sjednici donio odluku o podizanju te ograde, međutim je traženo da se to financira iz sredstava gradskog ureda. To naravno je realizirano na način na koji je realizirano, ograda je podignuta, nesigurna, bez vrata i to je nažalost činjenica da se ovakve stvari u buduće zaista neće moći prevenirati jer ovo nije nikakvo rješenje. Rekli ste mi da se raspravljalo o sigurnosti na vijeću gradske četvrti. Jesu doneseni još koji zaključci? Što bi se trebalo recimo u ovoj godini napraviti? U ovoj godini, što se same sigurnosti tiče, u principu nismo raspravljali na takav način. Ja sam na zadnjoj sjednici našoj spomenula pod točkom razno predsjedniku da ograda koja je podignuta nije rješenje jer ona nije u principu zatvorena. Ćemo o točkama razno ili je to nešto što nije planski? Možemo li razgovarati o tome što se planski ovdje radi da se podigne ta sigurnost? Pa njegov odgovor je naprosto bio da Dugavama trebaju još 2 vrtića, jel? Nakon što sam ja rekla da mi trebamo vrtički objekt, normalan. Mi imamo ravnateljicu ovdje preko 20 godina koja je zaista imala prilike primijetiti da stvari nisu po standardu i da je dugoročno rješenje za naš kvart novi vrtički objekt. Evo, na papiru piše da imate čak 2 škole, međutim strahovita je gužva i u školskim objektima i tu bi se dalo nešto promijeniti. Ovako, što se škole tiče, mi u jednom objektu imamo 2 škole, sve skupa ima preko 1100 djece. Mi nemamo u 3. razredu više boravak osiguran za malu djecu jer nema niti prostorije gdje bi oni bili, niti je kuhinja ima taj kapacitet. I to je zapravo problem, jer vi se srećete sa situacijom da vama dijete od 8-9 godina u 3. razredu više isto tako nije sigurno. Prema tome, gdje će ono poslije škole, kako će samo, incidentnih situacija bi moglo biti još, oni su prekapacitirani, moj sin je 30. u razredu, njihova športska dvorana nije predviđena za toliki broj djece i tamo gdje toliko puno djece ima, naravno da uvijek može doći do ozljeda, bez obzira na sav trud i spremačica i čistačica i ravnatelja, ravnateljice i svega. To jednostavno nije dobro. Pa da, i škola također nema ograđeno dvorište. Ja nisam za kaveze, ali sam za sigurnost djece, a i u pedagoškom standardu se kaže da vanjski prostori namijenjeni djeci moraju biti ograđeni i sigurni za djecu te sadržavati zelene površine. I točno se propisuje koliko kvadratnih metara po djetetu to mora biti ispoštovano. Tako da, evo, sigurnost i školske djece je ugrožena jer se i oko škole nalaze narkomanske šprice. Samo su ta djeca, hvala Bogu, već veća, zrelija i znaju kako postupiti tako da ih ne diraju, obavještavaju učiteljice. Ali taj problem... Kako se često to događa? To se dogodilo možda 2-3 puta za koje ja znam, ali... Ne ispadne da se događa svakodnevno. Tako je, tako. I gospođa Deverna je prošli put kad smo razgovarali rekla da je samo 2% vrtića u Hrvatskoj neograđeno, da je to zanemariva statistika, ali pitala bih ju je li je ta statistika zanemariva u slučaju da se radi o njezinom unuku. Tako da i 2% je puno ako se radi o sigurnosti djece. Dakle, imamo taj problem i u vrtiću, i u školi, i u Dugavama. Imamo previše djece i patimo s ovim prostorima već 30-40 godina. Hvala vam lijepa. Evo, pokušat ćemo doznati jesu li u gradu zadovoljni upravo ovakvim rješenjem kako su vam ponudili ili planiraju još nešto. Vašu stranu priče i nezadovoljstvo smo imali prilike to čuti jutros. Hvala vam lijepa na to. Hvala vama. Hvala vama. Mi se čujemo u 10:30 u emisiji Moj Firtel. Javljamo se iz Kustošije. Budite s nama. Do slušanja.